Nemam ja čitav dan na koljena ovo. Gospođo, ovo je nešto smiješno? Ne. Dođete vi slobodno vam, pridružite se. Ne mogu. Sjedi. Ma sramota. Tako je. Sramda. Na koljena. To je sramota. Tako je. To je jedno lijepo društvo. Samo opet nešto nedostaje. A kako bi bilo da zapjevamo jednu pjesmu? Ti si tako najglasniji. Može ona arija Eresonoga svijeta. Kako ide, kako? Da čuje. Što na nebu sja visoko, što na nebu sja visoko, glasnije je mjesec je i svi visoko, mjesec je i svi visoko, ukrilo mu zvijezda pa.